Pođi gospari, dobar veće vam želim. U ime doma Marina Držića i u svoje osobno ime srdačno vas pozdravljam i želim zaista dobrodošlicu u hramu Držića. Naime, 2017. godina je godina kada obilježavamo 450 godina smrti našeg najvećeg hrvatskog komediografa i ovo uistinu nas je pripala zaista čast kao čelnoj ustanovi koja trajno skrbi i baštini naše domarina Držića da pokažemo sa svim našim aktivnostima kako i na koji način brendirati Držića i valorizirati ga na pravi način. Mislim kako je večeras uistinu jedna lijepa prigoda da uspijemo u onoj misiji približiti našim sugrađanima, našim dragim posjetiteljima, kako domaćim, tako stranim, sa onom glavnom misijom ove ustanove, oživotvoriti našeg hrvatskog komediografa, približiti ga, njegovu živopisnu biografiju i na neki način da kada svaki posjetitelj uđe u ovu kuću, vremenski se vrati u renesanse i ono zlatno doba Dubrovnika. Uistinu mi je zadovoljstvo što smo se okupili večeras u ovolikom broju na jednoj uistinu lijepoj izložbi, otvorenju izložbi naša dva sugrađana, dva gospara, gospara Škelja i gospara Grabovca. Zadovoljstvo je tim veće što na neki način u ovoj obljetničkoj godini upravo sa dubrovačkim autorima krećemo u niz izložbi kao jednih od aktivnosti u ovoj obljetničkoj godini. Veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti večeras i mladu kustosicu ove večerašnje izložbe i autoricu predgovora kataloga, gospođu Andreju Batinić-Ivanković. Evo, svima vama uistinu želim dobrodošlicu. Što reći o dva ova naša sugrađanina, dva ova velika gospara? Kada krenete svako jutro ovdje u Starom gradu, srećete Grabovca i Škelja, oni su uvijek tu negdje oko nas, ili negdje na kafi, ili šeću Stradunom, i uvijek vam, kada god ih pozdravite, nikad ne izostane osmijeh. To je ono važno, to je uistinu jedan važan trenutak da kada promišljate općenito o ne samo njihovom umjetničkom radu, nego o životu ova dva umjetnika, onda morate biti sretni kada od takvih ljudi dobijete uvijek koristan savjet, kada oni mladim svojim kolegama nesebično prenose svoje znanje i zaista mi je zato zadovoljstvo ugostiti ih u ovoj ustanovi. I kako bi Držić rekao, to su oni ljudi nazbilj, ljudi tihi, ljudi blazi, ljudi razumni. Stoga, ja vam se još jednom zahvaljujem, dragi moji gospari, što smo vas imali priliku ugostiti u našoj kući. Zahvala također svim našim dragim prijateljima, prije svega gradu Dubrovniku za realizaciju na nesebičnoj potpori, gradu Dubrovniku i nadležnom upravnom odjelu za kulturu i baštinu sa našom pročelnicom gospođom Anom Hilje za realizaciju i potporu vezanu za ovu izložbu. Zatim, dizajnerima, odnosno dizajneru ove izložbe, gospodinu Nedimu Mecu i tvrtki Mec Design, Fifi Soundu uvijek ovdje koji nam stoji na raspolaganju sa ozvučenjem i rasvjetom, i naravno veliko mi je zadovoljstvo uvijek iskazati zahvalnost mojim djelatnicima doma Marina Držića, koji zajedno ovdje u jednom malom kolektivu radimo uistinu, usudio bi se reći, velike stvari. Također, hvala svim pripadnicima medija koji vjerno prate aktivnosti doma Marina Držića i na kraju hvala vama, divnoj publici, bez kojih ovo ništa ne bi imalo smisla. Ja vam se zahvaljujem još jednom i želio bih vam predstaviti našu kustosicu, gospođu Andreju Batinić-Ivanković, koja će vam malo više reći o opusu naša dva autora. Hvala vam lijepo. Dobar večer svima, svim mojim dragim i cijenjenim sugrađanima i sugrađankama.
Zaista mi je drago što vas večeras vidim u ovako velikom broju i što ste došli na izložbu nama svima već jako dobro poznatih dubrovačkih umjetnika Josipa Škerlja i Vedrana Grabovca. Za početak zahvalila bih se ravnatelju koji me evo predstavio vrlo lijepim riječima, kao i to što mi je omogućio jako dobru suradnju na ovome projektu. Također velika hvala i umjetnicima s kojima sam također imala vrlo ugodnu suradnju i naravno bez čijih dijela ne bi mogla biti niti realizirana ova izložba. A na posljetku najviše se zahvaljujem svima vama što ste došli kao ljubitelji umjetnosti i kulture u ovome gradu. Za početak, evo, htjela bih reći da svi jako dobro, da će se na ovoj izložbi nama jako već dobro poznati jedan jedinstveni neponovljivi dubrovački umjetnik Josip Škerlj predstaviti sa 8 crteža napravljenih tehnikom tuša i tempere na papiru. Uvijek vođen nepresušnom intuicijom i sklonošću prema igri i u ovom ciklusu koji ćemo večeras vidjeti ostaje dosljedan svojoj slikarskoj poetici koju je naravno prenio u likovno uprizorenje držičevskih komedija. Također iz manjerističkog crteža proizlaze njegovi snoviti, pa mogla bih reći bajkoviti prizori držičevske tematike koji su nadopunjeni sa notom nadrealizma, prepuni naracije i naravno sa duhovitim dosjetkama koji proizlaze iz Držićevih komediografskih uprizorenja. Na ovoj izložbi uz Josipa Škerlja, drugi veliki dubrovački umjetnik kojeg također svi poznajemo je naš slikar Vedran Grabovac. Za njega bih mogla reći da se ovaj put malo i poigrao sa drvom, tako da je obradio, napravio skulptorski je obradio jedan ciklus od 6 likova koji nas ponovno podsjećaju na kazališne situacije iz Držićevih komediografskih ostvarenja. Skulpture su minimalistički obrađene na jedan vrlo živ i duhovit način i možda ne odaju puno na razini naracije, ali zato nose u sebi dosta simboličkih i simboličko-metaforičkih značenja. Još bih napomenula da ova izložba sama po sebi je vrlo iznimno je vizualno i intelektualno atraktivna i nosi jednu duhovnu puninu i ona kao takva izrazit je doprinos Marinu Držiću kao temi naše kulture i također ona nam pruža nešto novo, jedan novi pogled, odnosno na jedan modernistički način obrađuje temu Marina Držića kao jednog vrsnog renesansnog komediografa koji proizlazi iz našega znači grada gdje su se rodile sve filozofske ideje i postulati renesansne filozofije. Također, izložba je popraćena katalogom, dvojezičnim katalogom na hrvatskom i engleskom jeziku i u njegovom predgovoru naravno možete vidjeti nešto više o životopisu samih umjetnika te naravno o radovima koji su večeras ovdje izloženi, a možete ga naravno preuzeti u domu Marina Držića gdje je i koncipirana izložba na prvom i drugom katu doma. Evo za kraj bih vas još jednom lijepo pozdravila i zaista vam hvala što ste došli ovako u velikom broju, a sada smatram da bismo trebali, predlažem da pogledamo ovu izložbu u tako reći jednoj vedroj proljetnoj noći koja je iznimno zaigrana, kao što i sam naziv izložbe kaže, slatko vrijeme od proljetja. No,